5. poglavlje. Bila je sumorna noć u mjesecu studenome, kad sam napokon ugledao ostvarenje svojih težnji. S tjeskobom koja je graničila sa smrtnim strahom, skupio sam instrumente života oko sebe, da bih udahnuo iskru postojanja u beživotnu tvar koja mi je ležala do nogu. Već je bio 1 sat ujutro, kiša je turobno bubnjala oko okna, a svjeća mi je zamalo dogorjela kad sam, uz palucanje napala ugašenog svjetla, gledao kako se mutno žuto oko tog stvora otvara. Duboko je uzdahnulo i grčeviti mu je trzaj uzbudio udove. Kako bih mogao opisati svoja čustva pri toj katastrofi, ili kako ocrtati tog bjednika kojeg sam nastojao oblikovati s tako neizmjernim trudom i mukom? Udovi su mu bili proporcionalni, a ja sam mu odabrao crte lica kao lijepe. Lijepe? Bože svemogući. Žuta koža jedva je pokrivala tkanje mišića i žila pod njom. Kosa mu je bila blistavo crne boje i valovita, zubi biserno bijeli. Ali te su raskošne crte tvorile još užasniju suprotnost njegovim vodenastim očima, koje su se bojom činile gotovo jednakim smečkasto bijelim dupljama u kojima su bile smještene, smežuranoj puti i ravnim crnim usnicama. Raznolika zbivanja u životu nisu toliko promjenjiva kao osjećaj ljudske prirode. Naporno sam radio gotovo 2 godine, s jednim ciljem da udahnem život jednom beživotnom tijelu. Zbog toga sam se lišavao odmora i zdravlja. Žudio sam za tim sa žarom koji je bio daleko od bilo kakve umjerenosti. Ali sada, kad sam završio posao, ljepota je sna iščezla i neizrecivi užas i gađenje ispunili su mi srce. Ne mogavši izdržati pogled na biće koje sam stvorio, izjurao sam iz sobe i proveo mnogo vremena koračajući uzduž i popreko po mojoj spavaćoj sobi, nesposoban da smirim duh kako bi mogao usnuti. Napokon je klonost zamijenila ono bolno uzbuđenje koje me najprije zahvatilo i bacio sam se udjeve na postelju nastojeći pronaći nekoliko trenutaka zaborava. Ali uzalud. Spavao sam, istina, ali mučili su me najneobičajniji snovi. Činilo mi se da vidim Elizabeth u najljepšem zdravlju, kako hoda ulicama Inglestada. Oduševljen i iznenađen, zagrlio sam je, ali kad sam utisnuo prvi poljubac na njezine usne, one su poprimile modrikastu boju smrti. Njezine crte kao da su se počele mijenjati i učinilo mi se kao da u naručju držim truplo svoje pokojne majke. Bilo je omotano mrtvačkim pokrovom i vidio sam kako grobljanski crvi gmižu između nabora. Trgnuo sam se iz sna užasnut, hladan znoj pokrivao mi je čelo, zubi su mi cvokotali, a svaki se ud grčio. I tada sam, u mutnom i žučkastom svjetlu mjesečine, koja se probijala kroz kapke na prozorima, ugledao onu nakazu, nevoljno strašilo koje sam ja stvorio. Podigao je zastor na postelji. Njegove su oči, ako se to može nazvati očima, bile uprte u mene. Vilice su mu se rastvorile i protisnuo je nekoliko neartikuliranih glasova, dok su mu se obrazi nabirali oko isceranih usana. Možda je progovorio, ali ja nisam čuo. Jedna je ruka bila ispružena, očito u želji da me zaustavi, ali ja sam umakao i urnuo niza stube. Sklonio sam se u dvorištu što je pripadalo kući u kojoj sam stanovao, gdje sam ostao cijelu noć, koračao gore dolje u strahovitom uzbuđenju, napeto osluškivao, hvatao sa strahom svaki zvuk, kao da će neki od njih najaviti približavanje demonske lešine koje sam ja tako nesretno udahnuo život. Ah, nema smrtnika koji bi mogao podnijeti užas tog lika. Ni mumija kojoj je ponovno vraćen život ne bi mogla biti jezivija od ove nakaze. Promatrao sam ga dok nije bio dovršen. Bio je ružan i tada, ali kad su ti mišići iz globavi stekli sposobnost da se pokreću, postoje stvar koju čak ni Dante ne bi mogao zamisliti. Grozno sam proveo tu noć. Ponekad mi je bilo udaralo tako ubrzano i snažno da sam osjećao otkucaj svake žile, a onda bi se opet zamalo srušio od klonulosti i posvemašnje slabosti. Uza sav taj užas osjećao sam i gorčinu razočaranja. Snovi koji su mi tako dugo bili hranom i ugodnim odmorom, sad su se pretvorili u pakao. A ta je promjena bila tako nagla, pad tako potpun. Jutro, turobno i kišno, napokon je svanulo i otkrilo mojim besanim i bolnim očima crkvu u Inglestadu. Njezin bijeli toranji sat koji je pokazivao 6 uru. Vratar je otvorio ulaz u dvorište koje mi je te noći pružilo utočište i ja sam krenuo niz ulice, gazeći hitrim koracima kao da se trudim popjeći onoj nakazi, strahujući da ću je ugledati svaki put kad krenem za ugao. Nisam se usuđivao vratiti u stan,
u kojemu sam boravio. Već me nešto tjeralo naprijed, premda sam već bio posve promoćen od kiše koja je ljevala iz crnog i neprijaznog neba. Tako sam nastavio hodati neko vrijeme, nastojeći tjelesnom aktivnošću olakšati teret koji mi je tištio duh. Prelazio sam ulice bez jasne predodžbe o tome gdje sam ili što radim. Srce mi je udaralo u mučnini straha i ja sam hitao dalje neujednačenim koracima, ne usuđujući se pogledati oko sebe. Ko netko koji putem sam ide i čuteć strah, ne osvrće se više kad. Jednom se ozre plah, jer zna da li iz liga prati duh u stopu taj mah. Idući tako, stigoh napokon nadomak nekog svratišta, kod kojeg su se obično zaustavljale razne diližanse i kočije. Tu stadoh, premda nisam znao zašto, ali stajao sam nekoliko časaka, očiju prikovanih za kočiju koja je nailazila prema meni s drugog kraja ulice. Kad se približila, primijetio sam da je diližansa švicarska. Zaustavila se točno na mjestu gdje sam ja stajao i kad se vrata otvoriše, ugleda Henrya Clervala koji se čime vidio s mjesta iskočio. Ne moram ti tumačiti, rekao je, kako je bilo teško vjeriti Mokoca da cjelokupno čovjeku potrebno znanje nije sadržano u plemenitoj vještini knjigovodstva. I zaista mislim da sam ga ostavio u nevjerici do kraja, jer je njegov uporan odgovor na moje neumorne molbe bio isti kao onoga nizozemskog učitelja u Wakefieldskom župniku. Ja imam 10.000 florina bez grčkoga, ja obilno jedem bez grčkoga, ali njegova ljubav prema meni napokon je prevladala, nesklonost prema učenosti, te mi je dopustio da krenem na istraživačko putovanje u zemlju znanja. Silno se veselim što te vidim, ali reci mi kako su moj otac, braća, Elizabeth. Vrlo dobro i vrlo su sretni, tek pomalo zabrinuti što tako rijetko primaju glase od tebe. Usput, namjeravam ti i samo čitati malu lekciju o njihovo ime, ali, dragi moj Frankensteine, nastavio je, iznenada zastao i zagledao mi se u lice. Nisam do sad primijetio kako vrlo loše izgledaš, tako mršav i blijed. Rekao bi se da si probdio nekoliko noći za redom. Pogodio si. U posljednje sam vrijeme bio tako zakupljen jednim poslom da nisam sebi priuštio dovoljno odmora. Kao što vidiš, ali nadam se, usrdno se nadam da sam sada sa svim tim završio, te da sam napokon slobodan. Neobuzdano sam drhtao. Nisam mogao podnijeti ni razmišljanje o zbivanjima prošle noći, a kamoli njihovo spominjanje. Hodao sam hitrim korakom i ubrzo smo stigli do mog fakulteta. Tada sam se sjetio i samo me pomisao ispunala jezom kako je stvorenje koje sam ostavio u svome stanu možda još uvijek ondje, kako je živo i kreće se. Strepio sam da ću gledati tog monstruma, ali još me više plašilo što će ga vidjeti i Henry. Zamolivši ga stoga da ostane nekoliko minuta na dnu stubišta, poletio sam strelovitom brzinom prema svojoj sobi. Ruka mi je već bila na bravi prije nego što sam se sabrao. Tada sam zastao i hvatala me ledena drhtavica. Naglom sam kretnjom otvorio vrata kao što obično rade djeca kad očekuju da sablast vreba na njih s druge strane. Ali ništa se nije pojavilo. Plašljivo sam zakoračio u sobu. Stan je bio prazan, a i moja spavaonica bila oslobođena svog jezivog gosta. Gotovo da nisam mogao povjerovati u toliku neizmjernu sreću, ali kad sam se uvjerio da je moj neprijatelj uistinu pobjegao, pljesnuo sam rukama i istrčao niz stube do Clervala. Popeli smo se u moju sobu i podvornik je me nakon nekog vremena donio doručak, ali ja se nisam bio kadar suzdržati. Nije me obuzela tek puka radost. Osjećala sam kako mi sama put bridi od pretjerane osjetljivosti, a bilo mi je ubrzano kucalo. Nisam mogao ni trenutka zastati na jednom mjestu. Skakao sam preko stolaca, pljeskao rukama i na glas se smijao. Clerval je isprava pripisivao moje neobično raspoloženje radosti zbog njegova dolaska, ali kad me je pozornije promotrio, vidio je u mojim očima neku mahnitost koju nije mogao objasniti, a moj bučan, neobuzdan, bezdušan smijeh preplašio ga i zaprepastio. Dragi moj Viktore, uskliknuo je, što se to za Boga događa? Nemoj se tako smijati, pa ti si očito bolestan. Što je povod svemu ovome? Ne pitaj me, povikao sam i pokrio oči rukama, jer mi se učinilo da vidim onu užasnu sablast kako se uvlači u sobu. On ti može reći, o spasi me, spasi me. Pričinilo mi se da me čudovište zgrabilo. Očajnički sam se otimao i srušio na tle u grču. Jadni Clerval, tko zna što je čutio u tom trenutku. Sastanak koji je očekivao s takvom radošću pretvorio se u gorčinu. Ali ja nisam bio svjedokom njegove boli jer sam ležao bez života i nisam dugo dolazio k svijesti.
Bio je to početak živčane groznice koja me prikovala za postelju nekoliko mjeseci. Sve to vrijeme Henry mi je bio jedini bolničar. Kasnije sam saznao kako je svjestan poodmakle dobi mog oca i nesposobnosti za takvo dugo putovanje, te koliko bi moja bolest ražalostila Elizabeth, oboje poštetio te tuge, prikrivajući težinu moje boljke. Znao je da ne bi mogao naći nježniju i pažljiviju bolničarku od njega i čvrsto svoje nadi u moj oporavak nije uopće dvojio da ne griješi prema njima, uvjeren da im naprotiv čini najljepšu prijateljsku uslugu. Ali ja sam zaista bio teško bolestan i zacijelo me ništa do te neograničene i neumorne pažnje mog prijatelja ne bi moglo povratiti u život. Obličje čudovišta kojemu sam ja poklonio život vazda mi je bilo pred očima i neprestano sam mahnitao i buncao o njemu. Zacijelo su moje riječi iznenadile Henrya. Isprva je vjerovao kako su to tlapnje moje poremećene mašte, ali upornost kojom sam se neprestano vraćao na istu temu uvjerila ga je kako je moja boljka uistinu posljedica nekog neobičnog i strašnog događaja. Vrlo polako i postupno, i s čestim pogrešanjima moga stanja koja su plašila i žalostila moga prijatelja, napokon sam se oporavio. Sjećam se kako sam prvi put kad sam bio kadar promatrati vanjske predmete s nečim nalik u žitku, zapazio kako otpalog lišća više nema i kako mladi pupoljci bubre na stablima koje su mi zasjenula prozor. Bilo je to božanstveno proljeće i godišnje doba uvelike pridonijelo mome oporavku. Osjećao sam kako mi u grudima ponovno oživljavaju čustva radosti i ljubavi. Moje je sumorno raspoloženje iščezlo i u kratkom roku postao sam opet onako veseo kao prije napada one kobne strasti. Mili moj Klervale, povikao sam, kako si dobar, kako uistinu nježan prema meni. Cijelu ovu zimu, umjesto da je provedeš u učenju, potratio si u mojoj bolesničkoj sobi. Kako će ti to ikad uzvratiti? Od srca se kajem što sam bio uzrok tvojom velikom razočaranju, a ti ćeš mi oprostiti. Uzvratit ćeš mi u potpunosti ako se prestaneš izjedati i oporavi se što je brže moguće. A kako se čini da si vrlo dobro raspoložen, možda mogu s tobom o nečemu porazgovarati, ako dopuštaš. Zadrhtao sam. O nečemu. Što bi to moglo biti? Je li moguće da aludira na onu jednu temu na koju se ja ne usuđujem čak ni pomisliti? Saberi se, rekao je Clerval, koji je uočio kako sam promijenio boju. Neću to ni spominjati ako te toliko uzbuđuje. Ali tvoj otac i sestrična bi bili silno sretni kad bi dobili od tebe pismo napisano tvojom rukom. Oni zapravo ne znaju kako si teško bio bolestan i zabrinuti su zbog tvoje duge šutnje. I to je sve, dragi moj Henry. Kako si mogao pomisliti da moje prve misli neće pohrliti onim dragim prijateljima koje ljubim i koji su toliko vrijedni moje ljubavi? Ako je tvoje trenutno raspoloženje takovo, prijatelju moj, možda će te veseliti da vidiš pismo koje te ovdje čeka već nekoliko dana. Rekao bih da je od tvoje sestrične.